Pozdrav! Želim vam predstaviti prirodne AcuraFlex proizvode brenda Nutrilago, koji će olakšati vaše tjelesne aktivnosti i koji su dostupni u ljekarnama diljem Hrvatske. Važnost tjelesne aktivnosti uz kvalitetnu prehranu i odmor temelj je zdravlja svakog pojedinca, no ponekad i rekreativno bavljanje sportom ili čak i kretanje može predstavljati problem ukoliko osjećamo bolove, zatezanje ili ukočenost u kostima i mišićima. Kao odgovor na probleme sa zglobovima, mišićima, išijasom i artritisom, brend Nutrilago predstavlja AcuraFlex proizvode, kapsule i kremu, kao potpuno prirodno rješenje za bolju pokretljivost i fleksibilnost cijelog tijela. AcuraFlex kapsule objedinjuju prirodne sastojke koji donose dugoročno olakšanje kod upalnih i bolnih stanja kostiju i zglobova. Sadrže moćne biljke, poput indijskog šafrana, indijskog tamjanovca te ekstrakt crnog papra. Tome se treba pridodati izvrsna kombinacija vitamina i minerala, magnezij, kalcij, vitamin C, B1, B6, koja doprinosi normalnoj funkciji kostiju i smanjenju umora i iscrpljenosti, te ubrzava oporavak od sportskih i drugih ozljeda. Kapsule sadrže i kondroitin, koji hrani zglobove i štiti hrskavicu od oštećenja. Neovisno o tome, bavite li se sportom aktivno ili rekreativno ili samo volite šetnje u prirodi, AcuraFlex kapsule namijenjene su muškarcima i ženama svih dobnih skupina, kako bi maksimalno uživali u svojim omiljenim aktivnostima. Jedno pakiranje se sastoji od ukupno 60 kapsula, a preporuka je uzimati ih 2 puta dnevno uz jelo ili nakon obroka, s dosta tekućine, u kontinuitetu kroz najmanje 3 mjeseca. Kapsule su u potpunosti prirodne i ne uzrokuju nikakve nuspojave, te djeluju blagotvorno na želudac. Kapsule, ali i kremu koju ćemo predstaviti u nastavku, možete pronaći u ljekarnama diljem Hrvatske. Ako je kod fizičke aktivnosti, bavljenja sportom, ozljeda ili upalnog stanja potrebno brzo reagirati i smanjiti bol ili upalu, preporuka je koristiti AcuraFlex kremu, koja djeluje brzo i ciljano na bolno mjesto. Brza reakcija je osobito važna osobama koje se profesionalno ili rekreativno bave sportom, ali i svima onima koji se izlažu intenzivnim fizičkim naporima. Samo nekoliko trenutaka nakon nanošenja započinje učinak kombinacije eteričnih ulja i džumbira, eukaliptusa i kurkume s mentolom, kamforom i ekstraktom ploda kajenskog papra. Osim što pomaže brzo smanjiti ili potpuno ukloniti bol, povećava pokretljivost zglobova i mišića, trenutno umiruje ili otklanja ukočenost, te ublažava upalu kod artritisa, išijasa, reume i raznih ozljeda. Uz svoje povoljne učinke na mišićno-koštani sustav, AcuraFlex će koži pružiti izvrsnu njegu. Zahvaljujući prirodnim sastojcima kao što su aloe vera, te biljna ulja, badema i jojobe, može se koristiti kao izvrsna priprema tijela za trening te druge fizičke aktivnosti, te nakon intenzivnih fizičkih napora ili sportskih ozljeda, kada su dijelovi tijela bolni, a mišiće je potrebno opustiti. Za najbolji učinak, kremu istisnite 3 do 5 puta na malo šire područje bolnog mjesta, te laganim masažnim pokretima dobro utrljajte u kožu, kako bi se koža zagrijala na idealnih 37 stupnjeva i u potpunosti upila kremu. Moram napomenuti da je vrlo ugodnog mirisa. Postupak možete ponoviti 3 do 4 puta dnevno ili po potrebi. Nakon korištenja bitno je oprati ruke i izbjegavati dodir s očima. Za najdjelotvorniji učinak preporuča se istovremena primjena AcuraFlex kapsula i kreme. Kapsule su osmišljene kako bi povoljno djelovale na zdravlje mišićno-koštanog sustava unutar organizma, dok krema ostvaruje brz učinak izvana, direktnim nanošenjem na bolno i upaljeno mjesto. Proizvodi su dostupni za kupnju u ljekarnama diljem Hrvatske, a mogu se i naručiti putem službene stranice www.acuraflex.hr, gdje možete provjeriti i brojne recenzije naših zadovoljnih kupaca.